Vijeće ministara Bosne i Hercegovine razriješilo je dužnosti dosadašnjeg direktora Uprave za indirektno oporezivanje Kemala Čauševića. Za vršioca dužnosti direktora Uprave Vijeće je imenovalo Miru Džakulu na period od 90 dana. Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje BiH zadužen je da u roku od 90 dana provede ponovno konkursnu proceduru za izbor i imenovanje direktora Uprave za indirektno oporezivanje, te da konačan prijedlog dostavi Vijeću ministara radi imenovanja.